خب Lovčen gora pod nebo se diže, na domak mu jedno polje širi. U polju je stanak pustinjakov, a u stanku jedna izba mala. U toj izbi čudno čudo, kažu, bijesno ture gdje se krst uklanja. Stoji ture odjeveno lijepo i pod čalmom i pod britkom sabljom, i pod puškom i pod ljutijem nožem. Strah te hvata, posjeće te bijesno. Al se ne boj, pobratime dragi, krotko ture posjeći te neće. Smjerno ture uplašit galasno, udri samo zemljicu nogom, ter ti smjerno obje skršta ruke. Ruke skršta, prigiba glavu, a pak desnu pred obraze diže i najposlije vrhu čela visi. Pak pristupi, ter mi gataj pobre. Čija je ovo ponosita čalma? To je čalma Age Čengića, al se tužno oko glave vije. Čija je ovo, pobratime, glava? To je glava Age Čengića, ali iz nje tamne oči vire. Čija je ovo okovana sablja? To je sablja Age Čengića, ali žalosno uz bedricu visi. Čije je ovo zlačeno oružje? To je oružje Age Čengića, ali mirno o pojasu hrđa. Čije je ovo zlatno odijelo? To je odijelo Age Čengića, al od sunca ne odsjeva jadno.